Dobar vam večer, dragi gledatelji. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije TV Portret. Bliži nam se Dan žena, stoga danas portretiramo jednu od najcjenjenijih i najtrofejnijih glazbenica čija karijera traje čak punih 20 godina. O kome je riječ, pogledajte u prvom od spotova koje smo vam za danas pripremili. Za sobom broji svoje greške, a ja od svojih odmičem kao pješke. I treba mi baš netko kao ti, da sa mnom ovaj nered pospremi, da otvorim sve prašnjave ormare i slušam s nekim svoje ploče stare. Da u nečije se dane uselim iz ladice, da srce Nina Badrić, rođena 4. srpnja 1972. godine u Zagrebu. U glazbene vode ulazi već sa 9 godina, kada započinje pjevati u dječjem zboru Zvjezdice. Tamo je stekla iskustvo zborskog i gospel pjevanja i sigurnost u javnim nastupima, zahvaljujući mnogobrojnim koncertima koje je imala sa zborom Zvjezdice. Zanimljiv susret sa Dinom Dvornikom bio je sudbonosan za nju i njezinu glazbenu karijeru. Radeći u jednom zagrebačkom butiku, pjevušila je uz radio i tada se sasvim slučajno na vratima pojavio Dino Dvornik. Zatražio je da otpjeva istu pjesmu bez pratnje i naravno ostao impresioniran. Od tada do danas doživjela je mnogo uspjeha, nagrada i popularnost koja ovu glazbenicu prate i izvan granica Hrvatske.
A koliko je zahvalna Dinu Dvorniku, govore i njezine izjave kojima je potvrđivala kako je on oduvijek bio njezina glazbena ikona. Ne samo zbog pjesama, nego zato što ju je i naučio da bude svoja. Ona je danas pjevačica koja se zaista ne samo probila, već i postavila određene standarde ostalima koji tek dolaze. Da se mimoiđemo tada, da ode malo prije tebe, ili da ne budem sama. Kakva bi to šteta bila, kakva ozbiljna drama. Zamisli da se nismo sreli, nas dvoje toga dana. Mogo je da se desi neko sa svim drugim, a ja ne bih ni znala što u životu gubim. Zato ne brini, pusti vjetrenjače, nek neko drugi tugu dohvati. Yeah, mi se svoj prvi veći nastup imala je na Kroviziji, gdje je pobijedila sa skladbom Ostavljam te. Ubrzo nakon toga potpisuje svoj prvi profesionalni ugovor sa izdavačkom kućom Croatia Records. I 1995. godine objavljuje svoj prvijenac Godine nestvarne.
Album je vrlo dobro prošao kod publike, međutim Nina Badrić prvi veći uspjeh bilježi sa kolegicom pjevačicom Emilijom Kokić i skladbom Ja sam vlak. 90-ih godina Nina započinje solističku pjevačku karijeru, a pjesma Ja za ljubav neću moliti dovodi je na vrhove top lista diljem Hrvatske. Nedugo nakon toga objavljuje drugi album Personality, kojim osvaja svoje prve nagrade Porin. Ninina karijera tada ide strelovito uzlaznom putanjom, a 1998. godine postaje prva hrvatska glazbenica mlađe generacije koja osvaja sva prva mjesta europskih top lista sa obradom pjesme I'm so excited. U Italiji, Francuskoj, Španjolskoj i mnogim drugim zemljama održava mnogobrojne koncerte. A samo u Italiji postaje glazbenica sa ultimativnim hit singlom koji postaje jedan od najvećih klubskih hitova s kraja 90-ih godina.
sada je objavila 7 solističkih albuma. Godine Nestvarne, Personality, Unique, Nina, 07, a u studenome 2011. godine objavila je najnoviji studijski album nazvan Nebo. U solističke albume Nina se može pohvaliti i mnogobrojnim live albumima, singlovima i duetima sa eminentnim glazbenicima diljem regije, ali i svijeta. Dobitnica je 8 Borina, najprestižnije nagrade, struke, ali i mnogih drugih. Višestruka je dobitnica Oscara popularnosti koje dodjeljuje struka i publika u Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori i Srbiji. Nina je jedna od najtiražnijih hrvatskih glazbenica čiji albumi uvijek premašuju zlatne naklade. Autor je i većine svojih pjesama, a upravo sa svojom autorskom skladbom Nebo predstavila je Hrvatsku 2012. godine na natjecanju Eurosong u Azerbajdžanu. Nakon Eurosonga počinje Ninina velika dvoranska turneja, koja je obišla najveće dvorane u regiji i koje su bile popunjene do posljednjeg mjesta. Poslušaj me kad ti kažem, sve sam probala. Još si u mislima mojim, još te svojim osjećam. A čujem da ljubiš i kažu mi ljudi da briga te. Jako da pameti nema, još tebi nadam se. Ma sve ti nebo vrati i zapamti svaki duh. Svatko ovdje sanja, a nebo određuje put. Sve ti nebo vrati, neko gore to vidi sve. I ove moje suze na duši nosit ćeš. Ma čujem da ljubiš i kažu mi ljudi da briga te. Jako da pameti nemam, još tebi nadam se. Ma sve ti nebo vrati i zapamti svaki dun. Svatko ovdje sanja, a nebo određuje put. Sve ti nebo vrati, njena osobnost i šarm osvajaju na prvu, a mnogi je zbog njezinog izgleda već godinama proglašavaju jednom od najljepših hrvatskih pjevačica. Upravo je lice Nine Badrić prepoznato kao lice za svijet u kampanji za luksuzne satove Frederic Constant. Kampanja sa Ninom kao zaštitnim licem krasi billboarde diljem svijeta i mnogobrojne modne magazine kao što je Vogue, InStyle i New York Times. Poznata je i kao osoba koja rado sudjeluje u mnogobrojnim humanitarnim djelatnostima, a od početka svoje karijere ne odstupa od kvalitetne glazbe i njome gradi svoj glazbeni put.
Nina Badrić je pjevačica koja se okušala u gotovo svim glazbenim žanrovima. Od pop glazbe, gospela, bluza, sevdaha, makedonske narodne glazbe pa do džeza. I u svakome od njih ostavlja svoj osebujan pečat prepoznatljive snažne interpretacije koja ga rijetko koga ostavlja ravnodušnim. Hvala vam što ste i danas pratili TV Portret. Budite uz nas i za točno 7 dana kada portretiramo Olivera Dragojevića. A za kraj vas častimo još jednim spotom Nine Badrić.
proklete, kad nos su me opekle. Neka me bol izmrvi, samo da s Bogom ne kažeš, ti prvi. Predugo si bio u tuđim krevetima gost, ma stvarno kasno je da glumiš nevinost. Da oprostim ili ne, došao je sada dan de. Tuđim krevetima gost, ma stvarno kasno je da glumiš nevinost, da opet